Pozdrav, dragi ljudi! Ja sam Petra. Ja sam Maja i dobrodošli u... Današnja tema je posebna zbog toga što se po prvi put bavimo srednjoškolskom lektirom. To znači da, osim što ćemo govoriti o piscu i našim dojmovima, odnosno interpretaciji dijela, još ćemo se osvrnuti na stilsku epohu. Dakle, iako već po naslovu znate o čemu je riječ, pričat ćemo o zbirci novela Decameron talijanskog autora Giovannija Boccaccia. Upozorenje, ovog puta će se pričati detaljnije nego do sad o simbolici značenjima pojedinih motiva i elemenata u dijelu. Ako sami želite doći do određenih zaključaka vezanim uz zbirku, zaista dobro razmislite želite li odgledati ovaj video ako niste pročitali dijelo. No, ako vam je svejedno i ne smetaju vam spoileri, nastavite s gledanjem. Prije nego što kažemo nešto o Boccacciu, prvo ćemo posvetiti nekoliko riječi razdoblju pod koje spada Decameron, a to je renesansa, čiji je procvat zabilježen u 15. i 16. stoljeću. Naziv renesansa dolazi od francuske riječi renaissance, što znači preporod ili obnova, s obzirom da je tada ponovno došlo do procvata kulture, znanosti i umjetnosti. Kažem ponovno zato što je srednji vijek služio kao duga pauza između antike i renesanse. Pauza je počela onog momenta kada je standard života antičkih ljudi počeo padati, a s njim i znanstvena i filozofska otkrića te kanoni umjetnosti. Sve je potaknuto migracijama stanovništva, navalama barbara i drugim čimbenicima koji su kulminirali padom zapadnog rimskog carstva i početkom srednjeg vijeka. Znate, onaj isti vijek koji nosi dodatan naziv mračno doba zato što je ispunjen onim zabavnim događajima kao epidemije kuge, formiranje feudalnog sustava, križarski, stogodišnji i drugi raznorazni ratovi. Ali zbog toga što je pismenost postala privilegija koju je poznavalo svećenstvo, redovništvo i poneki planići. Po pitanju književnosti prevladavala je kršćanska tematika i liturgijski tekstovi, a pisalo se gotovo isključivo na latinskom. Općenito srednjovjekovnome čovjeku Bog je bio u središtu pažnje. Renesansa je odgovor na sve to. S Boga fokus se prebacuje na čovjeka, počinju se proučavati antički tekstovi, te općenito antika postaje uzor i inspiracija. Dolazi do razvoja humanizma i humanističkih znanosti kao što su retorika i povijest, te se počelo pisati na pučkim jezicima i to u novim i originalnim pričama. Uz antiku inspiriralo se još i narodnim predajama te prirodom, a izumom tiskarskog stroja pismenost je postala dostupna svim staležima. Kako se preispitivao kršćansko-srednjovjekovni svjetonazor, razvile su se samosvijest i samopouzdanje, te se počelo racionalno promatrati svijet. Došlo je do znanstvenog razvoja i novih otkrića, kao na primjer Kopernikov heliocentrični sustav ili pak do vjerske reforme Martina Lutera i njegovih teza, a u likovnoj umjetnosti pojavljuju se geniji kao Da Vinci, Donatello, Rafael i Michelangelo. Peta! Pa mogu se valjda i jako i podglupirati. Što se tiče književnosti, jedni od prvih predstavnika definitivno su Petrarca i Boccaccio. Giovanni Boccaccio rodio se 1313. godine u Francuskoj, a umro je 1375. u Italiji. I znam što mislite. Čekaj malo, kako može čovjek iz 14. stoljeća biti predstavnik renesanse ako se ona javila tek u 15. stoljeću? Pa, tako kod većine povijesnih razdoblja je da nikada nije jasno određen datum kada pojedina epoha započinje ili završava, te se na nekim prostorima zna pojaviti i ranije ili kasnije. Takav je slučaj sa talijanskom renesansom, za koju je opće prihvaćeno da počinje sredinom 14. stoljeća. Dakle, sada kad je to razriješeno, Petra, ti preuzmi dalje. Boccaccio je bio nezakoniti sin talijanskog trgovca i francuske plemkinje. U periodu između njegove 12. i 15. godine otac ga je poslao u Napulj na izučavanje za trgovca i bankara. Međutim, Boccaccio je želio učiti pravo, a kada je napokon ostvario svoju želju, javila mu se ljubav za pjesništvom. Slično Petrarki, Boccaccio je bio nesretno zaljubljen, te je to utjecalo na njegova djela. Pretpostavlja se da je miljenica njegova srca bila žena grofa Aklina, zvana Marija, koju je upoznao tijekom svojeg boravka u Napulju. Vjeruje se da je po njoj bazirao Fiametu, ženski lik koji se često pojavlja u njegovim dijelima, pa tako i u Decameronu.
ali postoje dvojbe u vezi te teorije jer nema dokaza da je Marija uopće postojala. Preokret u njegovom životu dogodio se 1340. godine, kada je njegov otac doživio financijski slom, zbog čega se Boccaccio vratio u Firencu gdje je bio prisiljen sam se uzdržavati. I tako nastaju neka njegova prva djela. Filokolo, Teseida, Filostrato, pa spjevovi Ninfale Fiesolano, Ninfale de Ameto, ljubavni roman Elegija Gospe Fiamete i tako dalje. Uz sve to obožavao je Dantea, pa je čak napisao i njegovu biografiju, a u kasnim godinama svojeg života upoznao je Petrarku s kojim se jako sprijateljio. Od svih dijela koje je napisao, njegovim se najvećim postignućem smatra Decameron. Riječ je o zbirci novela koja je prvi put u cijelosti izdana 1358. godine, ali koju je počeo pisati 10 godina ranije, u vrijeme kada je kuga izbila u Firenci. Zapravo kuga je bila uzrokom zašto je uopće počeo pisati Decameron, što se vidi u uvodu prvog dana, gdje opisuje u detalje stanje u gradu. Uz opis stanja u Firenci u uvodu je postavljena i okvirna radnja, a to je da tijekom epidemije 10 mladih ljudi odluči pobjeći iz Firence na jedan od obližnjih posjeda, te tamo pričaju priče kako bi se zabavili. Stoga u Decameronu nalazimo na storyception, odnosno na priču unutar priče. A ponekad priča unutar priče, koju pričaju likovi unutar priče, o kojima pričaju likovi unutar priče. Pričajući o pričama unutar priče, one su raspoređene u 10 cjelina, koje su u Decameronu postavljene kao dani što je omogućilo Boccacciu da ih objavlja u dijelovima. Prvi dan, drugi dan, treći dan i tako dalje. Usput, evo zabavne činjenice. Boccaccio je prisutan u svojem dijelu. Javlja se u cijeloj zbirci 3 puta. U uvodu prvog dana, gdje, osim što opisuje stanje u Firenci, izjašnjava svoju namjeru u pisanju Decamerona, treba je poslužiti kao razbi briga nesretno zaljubljenim mladima, posebno djevojkama. U zaključku i uvodu 4. dana. Ono što je fascinantno u vezi tog dana je što dolazi do značajne promjene u tonu i tematici zbirke. Do tada, kao što je sam Boccaccio istaknuo u uvodu prvog dana, novele su lake i smiješne. Ovisno što čitatelj smatra smiješnim. Kroz njih on ismijava ili kritizira određene ljude i stajališta. No u 4. danu priče postanu tragične, čak brutalne, negirajući njegovu prvobitnu namjeru da piše komične novele. Razlog zbog kojeg se dogodila ta drastična promjena tona je zato što je Boccaccio prijašnje cjeline već izdao, te su neki ljudi bili zgroženi i uvrijeđeni temama koje je obradio. Iz tog razloga on je odlučio da će tema 4. dana biti tragična ljubav kako bi smirio strasti. 4. dan je tim više istaknut zato što jedini u cijeloj zbirci ima tako ozbiljan i tragičan ton. Ljudi su već bili klonuli duhom zbog kuge. Neki su doslovce klonuli. Decameron je trebao biti zabavan, ne podsjetnik koliko je život težak. Ajde, barem je Boccaccio najavio promjenu u tonu time što je vladarem 4. dana postavio Filostrata, odnosno mušku verziju Debbie Downer. Ma sva sreća što svaki od likova dobije priliku vladati samo po jedan dan. Kako bi se izbjegle nesuglasice, likovi se još u uvodu zbirke dogovore da svakog novog dana biraju vladare koji određuju teme o kojima će se pričati, a čitatelj je time pošteđen da sluša patnje mladog Wertera, što bi vjerojatno bio slučaj s Debbie. Ostale priče su više manje smiješne, poučne, te najčešće erotske. Ma sama postavka Decamerona je genijalna. Mislim na to što se Boccaccio potrudio da postavi okvirnu radnju, a nije samo sakupio novele te ih objavio. Ta radnja ima praktičnu funkciju, jer je bio svjestan da su sadržaji i motivi o kojima piše tabu teme, te da će vjerojatno izazvati bune reakcije od čitatelja. Naime, Boccaccio miješa stvarnost i fikciju, već time što je okvirnu radnju postavio za vrijeme kuge u Firenci. Maja već ranije spomenula taj događaj, no nije rekla ništa detaljnije. Poanta je da se u uvodu prvog dana opširnije opisuje degradacija društva i pustoši koju je izazvala crna smrt. Ljudi su bili suočeni s nesigurnom budućnošću, svaki novi dan mogao im je biti posljednji, a spasa nije bilo. U tim uvjetima zakon, religija i društvene norme općenito prestaju biti važne. A Boccaccio je taj traumatičan događaj, u kojem je čak ostao bez oca, ukazao koliko je život važan, te je stoga Decameron na neki način oda životu, zajedno sa svim užicima koje on donosi. Cijela zbirka kao da govori: jedi što želiš, vjeruj što želiš, budi s kim želiš.
Spominjući jedi što želiš, umirem od gladi. Ovaj video je već jako dug, a još imamo dosta tog za reći. Pauza? Moj savjet je da stanemo za sada, pa da nastavimo u drugom videu. Onda se vidimo uskoro.